Što je pobožna duša bliže Bogu, to više trpi đavolske napade. Sotona ne može podnijeti da se netko uspinje putem savršenstva i zato ga silno želi oboriti. Kako Sotona ne može svece pobijediti na uobičajeni način, on pokušava slomiti ih velikim napastima, možemo dodati izvanrednim napastima. Nije lako to izdržati, ali vidimo Božje ugodnike kako sve muke uspješno svladavaju. I sveti Ante bio je meta Sotonina. Pokušao ga je slomiti na više načina, volio se obračunavati sa ovim svecem. Sveti Ante imao je dar razlučivanja duhova, vodio borbe i pobjeđivao zle duhove. Jednoga dana propovjedaše sveti Ante među pukom. Za propovjedi pristupi Sotona u liku glasonoše k jednoj gospođi i reče joj: neka odmah ode s propovjedi, jer da su joj sina dušmani napali i ubili. Ali svetac odmah opazi varku Sotone, dovikne gospođi, neka se ne uznemiruje, jer joj je sin potpuno zdrav i taj glasonoša da je nečisti duh. Tako je bilo, te ovaj iščezne kao dim. Kako je naš vandreni ugodnik Božji svakom riječi neumorno kršio vlast nečistoga duha na zemlji, upotrijebio je nečisti duh svako sredstvo da svetog Antu uništi. Jednom ga prihvati za vrat i htjede ga udaviti, ali svetac ga otjera riječima pjesme Blaženoj Gospi: o slavna djevice, uzvišena na sve zvijezde. Drugi put slomi Sotona propojedaonicu na kojoj je govorio sveti Ante. Tim je mislio utjerati strah i svecu i slušateljima te prekinuti propovjed. Ali svecu, koga su anđeli štitili, ništa se ne dogodi i puk, koga je on već prije sjetio na Sotoninu zlobu, ostade posve miran. Narod donese drugi stol za propovjed, a sveti Ante nastavi oduševljeno riječ Božju. Budući da je sveti Ante snažan borac u borbi protiv Sotone, zazivajmo ga rado u svim svojim potrebama, pa čak i onda kada nas napada zloduh. Ne bojmo se đavla, jer su ga sveci bezbroj puta pobjedili. Naš Gospodin Isus Krist je u konačnici pobjedio grijeh i Sotonu.